Od kraja rujna razvrstavamo 5 vrsta otpada. Otvoren 7. po redu TD Fest. Crkvu Ivana Krstitelja krase nove orgulje. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Do kraja rujna u Zaprešiću ćemo imati ukupno 11 zelenih otoka sa 5 kanti za razvrstavanje otpada. Saznali smo kako, gdje i što moramo razvrstavati, a vas smo pitali znate li čemu će nam služiti zeleni otoci. Jeste li primijetio zelene otoke po Zaprešiću i znaš li čemu služe? Jesam, ali ne znam čemu služi. Jesi li primijetila zelene otoke, postavljeni su po cijelom Zaprešiću, zelene ograde? Nisam. Ako ste i vi primijetili zelene otoke, ali nije vam jasno čemu služe, možete saznati u sljedećim minutama. Do kraja rujna na svaki zeleni otok postavit će se po 5 kanti za razvrstavanje otpada. Tako ćete na 11 lokacija u gradu moći razvrstavati plastiku, tekstil, bio otpad, staklo i papir. Kao i do sada, otpad u kontejnere nosimo sami, a odvoze ga komunalni djelatnici. Tako da, eto, grad Zaprešić i komunalno poduzeće, a i u financiranju fonda, ćemo uspjeti realizirati sve ono što nam je zadano planom ili zakonom o gospodarenju otpadom. Gradnja zelenih otoka počela je u lipnju ove godine, a završna faza je postavljanje kanti. Osim u Zaprešiću, one će biti postavljene i u okolnim općinama. Sve druge općine će imati po broju isto uređivane, znači općina Brdovec 12, Pušća 5, Dubravica 4, Bistra 7. Ako vaše kućanstvo još uvijek nema kante za papir i plastiku, i te dvije kante možete očekivati pred kućnim pragom do kraja rujna. Ali s tim moram reći da u gradu Zaprešiću i svim općinama dijelimo posude za sekundarno odvajanje te plastike. Znači za papir već imamo u Zaprešiću, imamo za papir miješani komunalni otpad, sad će biti plastika. Ja se nadam da ćemo do kraja 9. mjeseca podijeliti svih 13.000 posuda da bi mogli ići onda u realizaciju odvoza po planu. Građani će dobiti plan odvoza. Mnogi naši sugrađani već razvrstavaju otpad bez obzira na zelene otoke. Imate li se već nekako za otpad, razvrstavate li ga? No da. Ste evo na koji način? Pa sortira se, jel? Plastika odvojeno, papir odvojeno, kućni otpad, drugo. Hoćete li vi sad razvrstavati otpad? Pa morat ću, ne da hoću, nego morat ću. Iz komunalnog poručuju da će svi građani dobiti obavijest o najbližoj lokaciji zelenog otoka, kao i o odvozu smeća. Poslovica kaže da je ljepše živjeti u cvijeću nego smeću, pa od rujna vodite brigu da i vi postanete ekološki osvješteniji. 7. po redu TD Fest ove je godine otvoren izložbom likovnih radova i to na temu Božje stvorenje. Festival koji će trajati sve do nedjelje bit će humanitarnog karaktera. Fotografije, linorezi i akvareli samo su dio likovnih djela koji su krasili Vršilnicu na otvorenju 7. TD Festa. 16 umjetnika iz Zaprešića, okolice, ali i Finske i Amerike predstavili su svoje radove pod nazivom Božje stvorenje. Martina Gracin već nekoliko godina sudjeluje na TD Festu, a ove godine predstavila se sa višebojnim linorezima. Budući da je tema ovako široka Božje stvorenje, jednostavno sam se mogla uklopiti u tu temu sa onim što radim. To, evo što trenutno je tu, to su neki prikazi nekog bilja, jel tako, što je u skladu sa cijelom idejom Božjeg stvorenja. Odmah kraj linoreza našli su se fotografije Zagreba, Hvara i Brdovca koje je izložio mladi zaprešički fotograf. Jedna jedina fotografija koja se ističe tamo, to je fotografija Brdovca. To je fotografija, nova serija koja tek nastaje. Pa evo da i to spomenem, pošto ja živim u Brdovcu i u Zaprešiću, htio sam nešto dati, da nije samo Zagreb, nego da je i nešto iz mog kraja u kojem sam odrastao. Svi likovni radovi mogu se kupiti, a organizatori će prikupljeni novac donirati obiteljima u poplavljenim područjima Slavonije. Organizatori TD Festa ističu da je ovo najveća izložba do sada, kako zbog velikog broja radova, ali i posjetitelja. Dobro ide, nekako nekad ljudi dođu, nekad ljudi ne dođu, ali evo, mi nekako ne želimo stati, mislimo da je to dobro, da je to potrebno i nadamo se da će ljudi nekako vidjeti to, da će izaći, da na kraju to radi njih. Kroz 7 dana festivala TD Fest spojit će umjetnost, druženje i humanitarni rad. Bez obzira što je ovo mali grad, da mi nekako želimo oživjeti tu scenu umjetnosti, plesa, sporta, nekih zdravih događanja. Izložene fotografije možete pogledati i u četvrtak na izložbi profesionalnih i amaterskih fotografa koji obećavaju da će biti zanimljivo. Izložba Exposure počinje u 19 sati u galeriji Razvid.
pozivam ovim putem onda ljude da dođu i tamo u četvrtak i neka poprate taj događaj, stvarno će biti zanimljivo, ne? Izložbu Božje stvorenje možete pogledati sve do 29. kolovoza. Župa Marije Kraljice Apostola uspješno privodi kraju projekt prvih zaprešićkih orgulja. Nadbiskupija iz njemačkog Kassela donirala je 50 godina stare orgulje koje će se do 20. rujna postaviti u crkvi. Na orguljama se nalazi 2166 svirala, od kojih najveći iznosi 6 metara, dok najmanje sviralo ima svega 10 centimetara. Ovaj cijenjeni instrument krasi velik raspon zvukova, može imitirati cijeli orkestar, ali i ljudski glas. Naše orgulje imaju 34 registra, svaki registar ima po 56, odnosno 30 tonova, tako je ukupno to 2166 svirala i da kako to je iznimno vrijedan instrument, jedan od najvrijednijih instrumenta i po svojim muzičkim sposobnostima, ali takako i po cijeni. Iako je orgulje donirala njemačka nadbiskupija, ostaju troškovi prijevoza, održavanja i postavljanja. Stoga su u župi uveli kumstvo orguljama, što znači da simboličnom donacijom od 10 do 600 kuna postajete kum sviralu i pomažete u troškovima. Nismo nikakva sredstva dobili niti od grada, niti od ministarstva kulture, niti od nadbiskupije. Prepušteni sami sebi, to je s našim župljanima. No evo, do sada ide relativno dobro prikupljenje sredstava, tako da mislim da do kraja godine ćemo uspjeti sve dugove vratiti i da će orgulje onda godinama, mora i stoljećima svirati ovdje. Prvi koncert na orguljama bit će 20. rujna, o čemu će više informacija biti uskoro na web stranici župe. 20. rujna i subotu na večer u 20 sati održati jedan koncert u kojem će izvesti neka od najboljih dijela sakralne i klasične glazbe. Župa ima u planu napraviti tečaj sviranja orgulja za djecu i mlade, pa do koncerta mladih orguljaša uživajte u nešto kraćoj svirci. U Savskoj ulici jučer su ukradene stvari iz automobila i zabilježena je jedna prijevara putem interneta. Ostale događaje pogledajte u izvješću policije. Dana 25. kolovoza dogodile su se dvije prometne nesreće sa materijalnom štetom i to u gradu Zaprešiću, u ulici Maršala Tita kod broja 128 i u ulici Bana Josipa Jelačića kod broja 1. Od kaznenih djela bilježimo jednu prijevaru putem interneta i jednu krađu iz osobnog automobila koja se dogodila u Zaprešiću u Savskoj ulici. Od strane policijskih službenika kriminalističke policije zaprimljene su kaznene prijave. Ovaj tjedan pred nama je izložba fotografije Exposure i 7. TD Fest. Pogledajte najave događanja. Udruga za promicanje kršćanskih vrijednosti organizira tjedan dana festivala koji se održava od 25. do 31. kolovoza na trgu Ivana Pavla II. Možete pogledati izložbu u Vršilnici, sudjelovati u skate i bike natjecanju te raznim programima za sve uzraste. 28. kolovoza u galeriji Razvis početkom u 19 sati možete pogledati 4. izdanje izložbe Fotografija Exposure. Poštovani gledatelji, hvala vam na pažnji i budite s nama sutra u isto vrijeme. Doviđenja!